Hej, čao dragi ljudi, dobrodošli u moj novi video, nadam se da ste u redu, kao uvijek, da ste sve svjesni kreatora svoje stvarnosti. I evo još jedan video za kojeg smatram, nadam se da će vam pomoći u tome. Znači, kako promijeniti staru priču, kako početi kreirati, živjeti novu priču. Idemo prvo sa razumijevanjem. Znači, sigurno ste čuli rečenicu da smo ljudi stvorenja navika. Ne znam kako je tu gdje vi živite, u Sloveniji na tu temu zna se reći da je navika kao željezna košulja. Pa sad ako samo pomislimo koliko bi bilo fizički naporno skinuti tu željeznu košulju i staviti, odabrati neki drugi onako lakši materijal. Onda isto tako sa tim navikama u smislu naših misli i prepričavanja jedne i iste priče. Okay? Stavila sam naravno, želim da su videa, kako bi rekla, što kraća, što preciznija, da nije previše onako odugovlačenja, pa si onda evo u posljednjih nekoliko videa pomažem sa zapisima koji su onako na 5 stranica. Znači, šta sam htjela reći? Da, prvo, šta je stara priča? Stara priča je, tražim sliku da vam pokažem, zato gledam ovamo. Stara priča je sve što smo mi iskreirali do sada. I sada, i sada. Sve to je stara priča. A čime mi kreiramo? Sa mislima i emocijama. Ok? I naravno, ako nam se ta stara priča ne sviđa, naravno, ja vam kažem da ju možete mijenjati. Znači, prvo da to osvijestite. Šta je stara priča? Sve što doživljavam do ovog, što sam doživljavala ili doživljavao do ovog trenutka, isto tako sve što sada još vidim. Još Nikola Tesla je rekao, tamo gdje nam ide fokus, tamo nam ide, ako ide fokus na prošle, znači na prošle loše veze, partnerske, svi su muškarci isti, znači samo kritiziraju, ne odrade svoje obaveze, nisu odgovorni, zakazuju na raznim poljima, bla bla bla. Ok? Znači to je fokus, znači misli, fokus, emocije, sve vam ide u te prošle priče. Tu vam ide energija, a gdje ide energija nastaje materija. To vam je sad kvantna fizika. Jel? Ok? Jer svaka stvar, kad bi se ju rasparcerili na pra faktore, onda smo mi svi iz istog atoma počeli. A kad se ti atomi skupe, onda dobijemo list papira, košulju, vezu, besparicu, sve vam na isti način nastaje. Ok? Znači, prvo to. Da razumijete da sve čemu sada svjedočite, znači ta priča koju sada, zamislite to film. Znači, kako je nastao ovaj film sada? Pa neko je trebao napisati scenarij već nekad prije. Pa se onda to snimilo i sad se gleda. Isti način. Znači, napisali ste scenarij, snimili ste, jel ste već sve. Samo pomislite koliko puta ste u životu bili u situaciji da ste sami sebi rekli ili nekome, znala sam. Tačno sam znala. Ok? Nevilova najpoznatija, pa da, dvije rečenice. Jedna je feeling is the secret, znači osjećaj je tajna, o tome ću u sljedećem videu. I znači consciousness is the only reality. Svijest je jedina stvarnost. A svijest znači čega sam ja sada svjesna. I ajmo na temu, ne znam šta želite, karijere. Čega sam svjesna? Uzmete list papira i napišete.
Svjesna sam toga da je danas teško promijeniti posao. Svjesna sam toga da poslodavci nas gledaju, nas zaposlene samo kao sredstvo za njihove ciljeve, kao kako maksimizirati profit. Svjesna sam da su kolege na poslu zavidni, da ogovaraju, da nemaju dobrih namjera. Svjesna sam da neću nigdje više moći dobiti, toliko dobro plaćeno koliko ovdje dobivam, iako su odnosi nikakvi. Svjesna sam i tako dalje. Znači svega čega ste svjesni. Ok, ja sam sad nabrajala onako one neprijatne svjesne stvari. Može vam biti, svjesna sam toga da mi jako dobro odgovara lokacija trenutnog radnog mjesta. Možda idete pješke pa vam je to ok. Ok. Ili možete reći, svjesna sam da mi ne odgovara lokacija jer se vozim x vremena. Ok, znači čega sam sada svjesna? Jel onoga čega ste svjesni, ljudi, onome dajete pažnju. Tamo ide energija. I time kreirate još više te materije. A najčešće smo mi u svakom našem sada svjesni nečega iz preteklosti, iz prošlosti. I to donosimo u naš svaki sada. A mi samo sada kreiramo. Jer samo u sada biramo. Ali doći još do biranja, da ne odem prebrzo. Znači da, čega ste svjesni, kao što sam rekla, i to vam je mentalna dijeta. Izvadite iz svih ormarica, iz frižidera, svu tu mentalnu hranu koju jedete na neku temu koja vam nije ok i stavite na list papira. Da vidite prvo čega ste svjesni. Dobro? I sad, kako mijenjati? Pa prvo tako da opet svjesno odbacimo svaki rezultat koji nam ne odgovara. Iako sada nije još novi rezultat, ali ovaj film za kojeg sam, napisala scenariju u prošlih 40 godina, svaki dan po malo, taj film mi više ne odgovara. Ne prihvaćam više taj rezultat. I malo po malo, okrećem fokus i pažnju u pravcu gdje želim ići. Znači, spremna sam. Tada! Šta želim? I ako ne znate u ovom trenutku šta želite, sigurna sam da znate napisati šta ne želim. Pa prvo to napišite pa ćete onda lakše naći šta želite. Ok? I to što sam rekla. I kad to osvijestite, onda sa razumijevanjem da možete u svakom sada vi birati drugi scenarij. Jel ste sad već stavili na papir šta ne želite i polako počeli definirati šta ja želim. Ja mislim da neka najbitnija stvar u mom procesu kreiranja, rasti, osvještavanja je bilo kad sam počela prihvaćati ideju. Pazite, ne da sam počela razumjeti, jer mi je za razumijevanje trebalo još nekoliko vremena, ali prihvaćati ideju iz vidika, ok, nisam najpametnija, ne znam svega, ali ajde da prihvatim ovo, jer valjda donosi rezultat. Znači, ideja o paralelnim realnostima. Neću ja sad ovdje, nije gubiti vremena, nego onda video može 6 sati da traje, ali stvarno, ljudi, potražite, izgooglajte, imate na YouTubeu, ima materijala na tu temu, nebroj danas. Ja sam baš prije neki dan sa mojom kćerkom o tome razgovarala i sad ću vam reći koju sam njoj metaforu upotrijebila. Ja nemam pojma da li sam ja to negdje čula, da li je to moje, stvarno ne znam, nebitno. Znači, najbitnija stvar u mojoj rasti je bila da prihvatim da su sve moguće opcije, ajmo na temu karijere, da postoje u sada. Znači i opcija gdje ja imam
posao kakvog imam sada, znači gdje sam nezadovoljna sa tim. I opcija gdje sam od 10 stvari nezadovoljna sa 5, a sa 5 jesam. I opcija, znači sve moguće kombinacije, da ne idemo sad u statistiku, i mogućnosti i varijacije, sve moguće kombinacije da postoje sada. I onda da sam ja ta koja bira koju kombinaciju. I to mi je bilo jako teško razumjeti, pa sam išla, ajde prvo da prihvatim. I onda je moje razmišljanje bilo ovako. Ajde zamislim da dođem u kino, u bioskop, jel? Znači, to su one danas sad ogromne zgrade u kojima ima, koliko? 10 dvorana. I do sada je bio, znači, film u kojem sam ja živjela je bio u dvorani broj 1 gdje se vrti, ne znam, horor, kriminalka, drama, znači, sve što je toga. I bila sam, znači, kupila sam kartu i odabrala sam, nesvjesno sam završila u tom žanru. I sad kako osvještavam, znači ja sad mogu izaći vani iz dvorane broj 1 i pogledat šta se vrti u ostalim dvoranama i birati drugo. Ok, meni lično se ta ideja sviđala. Jer opet lakše je kad mogu ja birat nego do momenta godinama sam imala uvjerenje. Znači da me neko gurnuo u dvoranu broj 1 i zaključao vrata i bacio ključ. I to ti je to do kraja života. Ali nekako mi je stalno ovdje u pozadini bilo to that's not the point. Nije to smisao života. I znači, sad sam ja izašla iz dvorane broj 1 i pogledala sam, znači, šta se vrti u dvorani broj 2, 3, 4. Znači, sve su to scenariji u kojima ja igram glavnu ulogu. I onda sam odlučila, na primjer, otići, ne znam, u dvoranu broj 4. Tu mi se najviše sviđalo, ili je bilo tu i, šta ćemo sad reći, samo malo, avanturistička, znači avantura, romantika, komedija, znači avanturistička, romantična komedija, tako nešto, ajde. Znači, nešto onako što mi budi onako prijatne emocije. I sad sam ja odlučila otići u to. Znači, i čega sam onda tu i svjesna? Znači, mijenjam to čega sam svjesna. Ako sam ovdje bila svjesna svih tih stvari koje sam nabrojala, ok, sad ću promijeniti. Čega želim biti svjesna? Želim biti svjesna toga da, znači da se može danas dobiti odličan posao sa odličnim kolegama, sa šefom koji te cijeni, koji te poštuje, koji te pohvali, koji vidi tvoju vrijednost, sa super radnim uslovima, u odličnom okruženju. Znači, toga želim biti svjesna. I kako bi to izgledalo? Znači, taj film odlučim gledat na temu veza. Znači, želim biti svjesna toga da postoje muškarci koji daju, eto, jučer je bio u Sloveniji materinski dan, znači koji daju vrijednost ženi, koji priznavaju njenu vrijednost, koji ju poštuju, koji onako su oslonac njen i tako dalje i tako dalje. I gdje najviše ljudi ima najveći, ne da prave greške, nego jednostavno iz nerazumevanja, znači odu u dvoranu broj 4, odabiru, ali onda usred, zamislite, vi ste otišli, uzeli ste karte stvarno za taj neki horor, fizički sad zamislite. I jednostavno, nakon 10, 15, 20 minuta, nije vam, film vam se ne sviđa. Izlazite van i kažete ništa, kad sam već ovdje, ajde, hoću da odgledam neki drugi film. Vi birate drugi film, šta god, nešto, ajde, pošto smo većinom žene gdje igra, ne znam ko sad, ko je danas onako in, ja sam još doba, Tom Cruise, George Clooney, Brad Pitt i tako dalje, Sean Connery. I
i biram taj drugi film. I sad zamislite ironije. Odem u tu drugu dvoranu, sjednem i gore je taj film, ali moje misli su tamo u onom hororu iz dvorane broj 1. Znači, gdje sam ja u tom mom sada? Jesam ja u tom filmu kojeg posmatram, zbog kojeg sam došla? Ne. Ja sam u drami, u hororu, u svemu lošem što se tamo dešavalo. I takve su mi emocije i tako kreiram i dalje. To je odluka koju možete vi donijeti, ljudi. Koji film ja želim? Kakav žanr? To je odluka koju imate vi. Meni je sasvim jasno da vrlo vjerovatno živite sa uvjerenjem da su vas zaključali u tu neku dvoranu i bacili ključ. Ali nije tako. Treba znači samo osvijestiti, ok, znači mogu ja da biram. Ali prvo morate znati šta je ono što bi vi htjeli gledati. To je ta mentalna dijeta. Uvijek dolazimo, kako se kaže na engleski, back to basics. I sad, ok Sandra, ali ajde sad ja napišem tu novu priču, taj novi scenario. Kako sad da ja povjerujem u tu novu priču? Jel? Na toj vjeri vam često se dešava taj izazov. Okay? I opet probajte iz razumevanja, pa do sada sam vjerovala u tu neku drugu priču i dobivala taj rezultat. Znači isto tako možete vjerovati i u nešto drugo. Znači prvo da racio onako razumije. Vidi, ako sam mogla vjerovati u ovo, mogu vjerovati i u ono. Ok? Vam je to dokaz da znate manifestirati. Strah. Ko osjećate strah? Strah vam je vjera u suprotno od onoga što vi želite. To si negdje napišite. Strah je vjera u suprotno od onoga što vi želite. I onda imajte negdje naveliko ili na više mjesta ovo. Kad osjetite strah, da se u vašem sada upitate, ok, strah je vjera u ono što ne želim. Ajde sad, šta želim? I ne trebate ići vi ako ste sada u besparici, želim biti milijunaš. Ako vam je to preveliko, nećete povjerovati sami sebi. Ajde, želim da mi je lakše iz mjeseca u mjesec. Znači malo. I sve više što stavljate fokus na ono što želite, sve više vam ide tamo energija i tamo vam se počnu dešavati manifestacije. Isto tako, znači, to uvjerenje, naslov je znači kako promijeniti staru priču. Tako da mi ne mijenjamo staru priču. Mi nećemo mijenjati filma što se vrti u dvorani broj 1. Znate koliko energije bi to sad trebalo? Šta sad, da odemo tamo, da sve te ljudi vani izbacimo, da taj film, šta ćemo sad s njim, ga demontirati, pa na novo snimati, a vamo već se vrti postojeći novi film. Znači to, da ne mijenjamo staru priču, nego biramo, pišemo, stvaramo, snimamo, kako god vam odgovara, novu priču. Znači ja sam izašla iz dvorane broj 1, u tom velikom kino ili bioskop kompleksu, stala sam, razmislila šta bi meni sad odgovaralo gledati, pogledala gdje se to vrti i otišla tamo. I čim dođem u taj novi film, to je moj film gdje ja igram glavnu ulogu u njemu. Znači, sve više i više se prepuštam, uživam isto sa vjerom da će se tako desiti. Kao što je prije bila vjera da će se desiti tako kao što se dešavalo. Pa da bi na kraju mogla reći, znala sam. Ok. Da, stavila sam ovdje jedan primjer prije nekoliko godina, baš kad
su bila sva ona ograničenja i zatvaranja i sve to, znate o čemu pričam. Bili smo sa prijateljima zajedno na moru i sad se vraćamo znači iz Umaga, u blizini Umaga, i znači na parkingu, bukvalno istovremeno krećemo s parkinga i dok smo još tu i stajali da se pozdravimo, mi kažemo, ok, vidimo se za 2 sata, pijemo kafu. Znači nama je bila, meni, mom mužu ideja, to nam je ispred zgrade, za 2 sata i tamo pijemo kafu. A njima, znači mi smo birali dvoranu u kojoj, imamo prolaz, to sam već u puno videa spominjala, znači ti granice, gužve na cesti i sve to kod nas ne postoji. A istovremeno, njihov fokus je bio na jakim, nemogućim gužvama, pošto je to period u kojem su, znači, na graničnim prijelazima bile te strašne kontrole svega mogućega, te testovi, te šta je bilo, potvrde o ovome, onom, ne sjećam se ja, jer mi to ništa nismo trebali. I njima je bilo kad su oni pogledali na sat, aha, za 2 sata baš ćemo tu i negdje oko granice, pa možemo imati pauzu za kafu. Ljudi, mi smo na toj relaciji jako često bili u to vrijeme, tako da smo imali više manje u par minuta tačno ideju koliko nam treba do naše zgrade. Mi smo došli najbrže ikad u povijesti, koliko vremena, koliko puta smo išli tu relaciju. Slikali smo kako smo stigli armaturu i zgradu, ispred zgrade, i šaljemo prijateljima. A oni nas zovu i njima nije jasno odakle je ta slika, jer su oni još na graničnom prijelazu. Oni su trebali 4 sata. Jel razumijete? Koju dvoranu su oni odabrali? A zajedno smo krenuli. Zajedno sa parkinga. Jedni iza drugih. Ok? Tako vam želim da osvijestite da imate tu moć. Ja se nadam da vam ova metafora sa kinom, sa bioskopom i biranjem dvorana, da će vam kliknuti, ili ne znam kako bi rekla. Ili, znači, to vam je isto analogija, to često ljudi koristi, znači, sa TV programima. U datom momentu, ja nemam pojma, mi sigurno imamo nekih 400-500 programa, kanala. Ja ne mogu u mom fizički, znači, u mom sada gledat svih 500 jedanput. Ali su mi svi na raspolaganju. I moja je odluka i odgovornost kojeg ću birati. Isto tako. Ja sam još nešto napisala. Ništa. Znači, budite prisutni u svakom trenutku, u smislu da kad primijetite da vam se to desilo, da ste vi ipak odabrali tu dvoranu broj, koliko sam rekla, 4, gdje je žanr kojeg vi želite živjeti, i onda usred toga vam misli odu u onaj horor iz dvorane broj 1, samo se nemojte kriviti i posipati sa joj kako si glupane opet tamo, šta meni sve ljudi kažu, kakav unutrašnji dijalog imaju u takvim momentima. Nemojte, ljudi. Tad ste vi ona mala, kako god vam je ime, od 5-6 godina, koja nije dobila razumevanja i podrške kad je napravila ili napravio neku grešku, a trebali bi dobiti razumijevanje i podršku. I dajte to sebi sada i pohvalite se da ste to primijetili. Meni zna neko reći, ja Sandra negdje do 2-3 popodne uspjeo ili uspjela sam tako navigirati fokus u pravac gdje želim, ali onda je krenulo. I navečer, znači grozan mi je bio dan. Ja rekao, halo, do 2 sata vam je uspjelo. Pa onda se pohvalite za tih, od kad ste bili budni. Koliko je to sati? Znači, fokus stavite na to zašto se možete pohvaliti. Ne za jer prije 7 dana ni toga niste bili svjesni. Ok? Znači, tražite zašto se možete pohvaliti, a ne kritizirati. To su već drugi odradili dovoljno za 50 sljedećih života. Ok? To je to. Pogledala sam da li
Da li sam još nešto onako ofarbala da bi vam rekla. Nadam se da, eto, da vam je bar neki ono klik ili aha moment bio. Uvijek se radujem kad mi napišete da vam je pomoglo, ako vam je pomoglo, šta vam je pomoglo da znam i isto tako ako vam nešto nije jasno da mogu to možda neki sljedeći video uključiti. Tako da, eto, dragi ljudi, uživajte i vidimo se u sljedećem videu. Ćao!